Sinoć u Kiseljaku otvorena je 32. likovna kolonija Planinski krajolik. Povodom dana općine Kiseljak predstavljene su umjetnine iz riznice vlasništva općine Kiseljak. U likovnoj koloniji sudjeluju slikari amateri akademici iz Hrvatske, Republike Srpske, Mostara, Čapljine, Funjice i Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Sarajeva. Slikari rade na planini Pogorelica. U umjetninama i uracima govorila je profesorica Ivana Ribičić. Po 32. put već u Kiseljaku likovna kolonija zvana Planinski krajolik, evo 2012. godine, prisilo 18 umjetnika iz Republike Hrvatske, nama već poznati dobro znani prijatelji umjetnici iz likovne udruge Fortuna Art pod voditeljstvom Darke Starešine, dovede uvijek nekoliko akademskih slikara i ljubitelja umjetnosti koji se rado odazovu lijepom ambijentu, lijepom društvu. Zatim iz Republike Srbije, točnije iz Renjanina, opet pod vodstvom Arpada Sekea, također sa dvoje umjetnika, iz Republike Bosne i Hercegovine, naravno domaćina. Tu su umjetnici iz Hrvatskog kulturnog društva Napredak likovne udruge iz Sarajeva, dvije umjetnice i iz Mostara i Čapljine, dva akademska slikara, također iz Fojnice. Radili su ili počeli su raditi danas u Kiseljaku, a potom sutra, preko sutra do subote nastavljaju svoje radove raditi na planini Pogorelici. Tematika jeste planinski krajolik, no međutim uvijek dopustimo jednu slobodu, svako od njih ima svoj jedan osobni izričaj, pa da se u tome i nađu. Različite tehnike, različite tematike, kao što je ulje na platnu, akrilik, pa crtež, pastel, akvarel, što tko voli, jeli. Započeta kolonija izložbom koja se večeras događa u paviljonu naše srednje škole sa izložbom dijela u vlasništvu općine Kiseljak. To su, možemo reći slobodno, dijela vrhunskih majstora, stare škole, novije škole, s tim da su to raznolike tematike i tehnike. Umjetnika koji su izlagali ne samo u ovom našem okruženju, čija dijela i dan danas krase urede, prostorije ili domove, diljem Europe, pa možemo čak reći i svijeta. Umjetnici će do 13. srpnja imati priliku uživati u planinskim krajolicima na Pogorelici. Ovo mi je prvi put, da će biti lijepo druženje, već je u stvari, tako da vidjet ćemo, evo, tek smo počeli raditi, do kraja subote ćemo vidjeti kako će to završiti. Što se tiče likovne kolonije Kiseljak, prvi put sam ovdje, ali što se tiče učešća i prenošenja izložbi iz Sarajevskog napretka, iz crkve Svetog Ante i za božićne izložbe, odnosno anala, sam, ja mislim, jedno desetak puta već u ovim prostorima. Izložba je u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak. Hrvatsko kulturno društvo Napredak Kiseljak po 32. put organizira likovnu koloniju Planinskog krajolika i to nam čini zadovoljstvo, poglavito što je ova teška vremena financijske krize, možemo ugostiti naše umjetnike iz Vojvodine, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za 32. koloniju imamo u gostima 17 umjetnika. Svi su oni akademski obrazovani, to daje jedan novi kvalitet našoj koloniji i radujem se da će djela koja nastanu biti iskorištena u humanitarne svrhe i ovu koloniju, kao i ovu izložbu, darujemo građanima općine Kiseljak povodom dana općine Kiseljak 20. srpnja. Likovnu koloniju otvorio i predstavio grad u Kiseljaku načelnik općine Kiseljak Mladen Mišurić Ramljak. Kao ono što je specifično za ovu 32. a svake godine u sklopu likovne kolonije se organizira i izložba likovnih dijela. Ove godine je organizirana likovna izložba umjetnina iz riznice općine Kiseljak. Evo, to je ono sve zadnjih 15 godina što je općina Kiseljak dobila na dar od raznih udruga, udruženja, gradova i općina, prijatelja, a i ono što smo kupovali na aukcijama u humanitarne svrhe. Evo, danas to samo jedan dio predstavljamo građanima općine Kiseljak, a i u povodu dana općine Kiseljak.
Posjetitelji će imati priliku izložbu pogledati do 20. srpnja. Svečanost otvorenja Likovne akademije svojim nastupom i izvedbom upotpunila je studentica Glazbene akademije Marijana Drmač.